Poštovana draga publiko, dobar dan i uživajte u našoj predstavi. Doviđenja, profesorice! Doviđenja! Glupa krava! Ma ona je vještica, kažem vam. Da, vještica, to je ona. Opet sam dobila jedan bez veze. Slažem se da je grozna, ali nije vještica. Ma nemoj, otkud znaš, možda baš je, znaš ona prava koja leti na metlu i mrzi djecu. Vjeruj mi, prave vještice ne izgledaju tako. Pa meni baš izgleda kao prava vještica. Da, stara je, ima veliki nos. Isuse Bože, žena je vještica. I ti si dobila jedan? Da. Sofija tvrdi da prave vještice ne izgledaju tako. Otkud ti znaš kako prave vještice izgledaju? Ja sam sigurna da one to jako dobro skrivaju. Vjerujte mi. Moja mama je vještica, ne ona, učiteljica. Da, i moja isto. I? Ne razumiješ, moja mama je fakat vještica. Ne, oprosti, tvoja mama je divna. Moja mama je fakat vještica. Glupan. On je sigurno opet dobio 5 ulizica. Nije sam pogledao. Štreberko! Dajte sure koji njega štrivi. Dakle, Sofija, kad smo ustanovali da je tvoja mama fakat vještica, da me može spraviti ocjene u imeniku. To nije smiješno, to je stvarno istina. Kaj god, nego, di ćemo, cure? Ja idem prvo u pekaru, gladna sam. Može, a onda idemo u parkić. Sorry, cure, ali ja moram doma. Naravno da ti moraš doma. Doviđenja, profesorice! Doviđenja! Glupa, debela krava! Žena je vještica. A koliko vam puta moram reći, ona... Što je to? Sviči kod je neko nema. Pa tko je to napravio? Ne znam, ali da vam nije palo na pamet odlučavati je. Vještica je to zaslužila. Ali nije vještica, moramo odključati. Ne moramo mi ništa. Što se mene tiče, niko od nas niti ovo nije vidio, niti čuo. Ajmo brzo u park prije nego što nas neko ulovi. Doviđenja, profesorice! Veze s tim. Tišina! Sad ja govorim! Zaključati nakonicu u kabinet! Tako! Obično! Ljudski! Tebe sam očekivala nešto maštovitije. Da si je, šta ja znam, pretvorila u mravojeda. Mogla bi se ponositi tobom. Ali ovako, kako ti uopće misliš postati vještica? Ali ja ne želim biti vještica, ja želim biti operna pjevačica. Molim, vode, brzo! Zar želiš da se unesje s tim? Zašto opet gnjaviš djeta ako ne želi biti vještica nek ne mora? Ne govorio je to, ne punio je glavu tim glupostima. Vrlo dobro znaš da najstarije dijete u obitelji mora postati vještica. A ja neću dopustiti da moja kći prekine taj običaj. Glupost, ti običaj su se starili, vremena su se promijenila. To što sam ja čarunak i ti vještica ne znači da to naša kći mora biti. Ne da moramo staviti toliki pritisak na nju. Ako želi biti vještica, super. Ako želi biti zubotehničarka, isto super. To govoriš samo zato što imaš dijete s kojim ne možeš izaći na kraj. A i bojiš da će tvoja kći biti vještica kakav si ti čarobnjak. Loša. To nije istina. Ja sam skroz u redu čarobnjak. A kad si zadnji put nešto čarobno napravio? Odbrilo što svakom jer odlazi. Idi, jer ako samo podržavaš Sofijine gluposti. A ti, Sofio, spakiraj se, od sutra ideš u novu školu. Kakvu novu školu? Zašto? U školu za vjeseće čarobnjake. Vrijeme je da naučiš neke korisne vještine. Ali mama, ja ne želim biti vještica. Sofija, ideš u novu školu i točka. Središ ovo sa razmicom, samo molim te da ostanem u ovoj školi. Ma nema šanse, od te škole nemaš nikakve koristi. Ali mama... Nema šanse, ostaješ u ovoj školi i točka. Ništa, samo sam htjela provjeriti ili vam uspio jučerašnji pokus. Profesor je rekao da mi je
Daša treba promijeniti boju. Dobro, ali nemojte ništa dirati. Znate da profesor Paprenjak ne voli da se diraju njegove čarobne posudice. Samo smo gledale, a gdje je profesor Paprenjak? Danas neće doći. Sinoć je imao, pa recimo, prometnu nesreću. Je se povrijedio? Ma ne, umjesto u dnevni boravak teleportirao se iznad dinara. Tek su ga jutro sisukli. Aha, znači danas ste vi na zamjeni. Da, htjela bih vas upoznati s njim. Sofija, uđi. Sjedi, molim te. Ovo su Karla i Ema. Nadam se da ćete se dobro slagati. No dobro, sad mi molim te reci gdje ste stali s vremom u tvojoj staroj školi. Koji ste čarolije zadnje učili? Ja sam išao u običnu školu. Mi nismo radili čarolije. Običnu? Oh, morate dosta toga nadoknaditi. Znam. Ali sigurna sam da ti to možeš. Biću ću sobi s Karlom i Enom. Njih dvije su naše najbolje učenice. Tvoja mama je ovdje dobila samo najviše ocjene. Doduše, tvoj tata baš ne, ali nadam se da si naslijedila maminu stranu. Da. No dobro, sad idem, upoznajte se malo bolje. Znaš što? Ti mi se uopće ne sjećaš. Mislim da ću te pretvrti u žabu. Da, u žabu. Ništa ti nisam napravila. Kako to ima veze? Ja sam vještica, to me zabavlja. Ajde, nemoj. Joj, da što sad sviliš, pa uvijek se možeš pretvoriti nazad. Ali ja to ne znam. Ne znaš? Kako si ti to vještica? Ja nisam vještica i ne želim biti vještica. Želim da me samo svi puste. I ti, moja mama i ravnateljica. Još nikada, ali nikada u životu nisam čula da netko ne želi biti vještica. To je sigurna laž. Znam, ona smišlja nešto protiv nas. Protiv nas je, tako je. Zar misli da ćemo ovako zavarati? Koja glupača. Koja glupača. Morat ću smisliti nešto pametno da je spriječi. Morat ću smisliti nešto da spriječimo. Zašto ti ponavljaš ono što ja govorim? Ja uopće ne ponavljam ono što ti govoriš. Prestani! Ti prestani! Aha, kao ne ponavljaš. Aha, kao ne ponavljaš. Zbilja ponavljam. Dobro, dosta, idemo. Znam kako ćemo spriječiti. Znam kako ćemo spriječiti. O, Isuse! Ajde bok, frendice, ne pričam s tobom. Ne, Mija, ne razumijem. Halo, ne. Halo? E, da. Halo? Šta kažeš? Sofija, ne čujem te. Molim? Sofija, ništa te ne razumijem, tako da ću prekinuti, bok. Profesor Bartolome, ja čitamo vašu prijavu i ne možemo se načuditi. Jučer je vaša žena upisala vašu kćer, a danas je upisala vas, je li to točno? Da, tako je. Mijau. Nemojte se obazirati, to je naš mačak Edward, on je ovdje duže od svih nas, znači vi imate 45 godina, je li tako? Da, tako je. Mijau. Vi ste već završili ovu školu, zar ne? Da. Mijau. Ne znam što se uklo
od tog mačka. Profesor, pa prenajte sam nahraniti Eduarda. Jesam, nahranio sam ga. Inače, Šimon i ja smo išli u isti razred. Znači, vi imate svjedočbu čarobnjaka. Da, tako je. Mijam. Vi jeste čarobnjak. Da. Mijam. Pa koju čaroliju ste zaboravili? Ono. Letjeti znate? Tako, tako. Kontrolirati vatru, led ili vodu? Pa vatru i led bi baš i ne. Pa vodu, pa ni to. Teleportacija? Pa to je ono kad si tu, pa si ili skroz tamo. Šimone, prijatelju, pa valjda se nečeg sjećaš. Evo, pretvori mene u žabu. A možda je nešto lakše za početak? Profesore, pomozite mu, molim vas. Morate reći jabreka, žabreka, dabra. Da bi pretvorili osobu u čovjek, u žabu. Žabraka, žabraka, dabra. Abraka, dabraka, žabra. Babraka, žabraka, žabra. Abraka, žabraka, dabra. Abraka, žabraka, dabra. Aj, ne! Stop! Ovo je odlična prilika za učenje. Pokušajte pretvoriti nazad. Quanti lirante! Šava reći. Misliš, ali već godinama ništa nije govorio. Tata, što da radim ovdje? Meni je ovdje stvarno grozno. Pričaj mi, tvoj mama i mene odlučila opisati. Molim. Da, znaš kako se volim ti obiteljski običaj. Ja po njoj nisam dobar čarobnjak, kad ti zbog mene ne želiš postati vještica. Šta ćemo sad, ona stvarno nije normalna. Ne brini, Renan, to je kako da pobjedimo iz ove škole. Tata, nemoj se obreti, ona tebe ne sluša, ona nikoga ne sluša. Znam, sada ćemo morati raditi ono što se tvoj mami i baš neće sviditi. Ja i ti bježimo iz ove škole. To je super ideja, ali kako ćemo izaći iz škole koja je zaštićena svima učim čarolijama, a ti ne znaš ni jednu čaroliju? To još nisam smislio. Zanim, znam kako vas izvući iz ove škole. Nisi li čula? Čula sam. I što ćemo napraviti? Sofija mi daje sjajnu priliku da je se riješim. Da se riješiš? Da. Kad ju sretnem, pretvorit ću ju u žabu i nećemo ju pretvoriti nazad, pa će cijeli život u ovoj školi postati žaba. To je jako zastarila čarolija. Dobro je da kažem ravnateljici da zbrisala iz škole. Molim? Šta ti misliš kao ovdje glavna vještica? Nisi nikakva glavna vještica. Dobro, Ana, smiri se. Sad ćemo slušati jedino tvoje ideje i izvojiti jedino tvoje čarolije. Razvorit ću ja tebe u žao, pa ću vidjeti koja je glavna vještica. Što se ovdje događa? Prijateljica Sofija je zbrisala i Karla je pomrža u tome. Molim! I rekla sam da ću ja pretvoriti u Miša. Miša, to je stvarno niska prijetnja. Sve vještice i svi čarobnjaci mrze Miševe. No dobro, idem do njene majke, natrag u svoju sobu. U jednom potezu ću se riješiti i Sofije i Karle, jer ću ja biti glavna vještica. Ali čekaj, imaš nešto što bih ja mogla napraviti. Gdje je taj gnjusan mačak Eduard? Mic, dođi Mica, mic, dođi Mica. Molim! Rekoh mjau, odnosno u prijevodu molu. Zvala si me, djevojčice. Pa ti govoriš? Pa i ti govoriš, to je to tako čudno. Ali ti si mačak. Ja sam mačak. Evo, ali ako želiš, mogu postati nešto puno strašnije. Naprimjer, tigar. Thank you.
puno vremena, ovaj tunel vam je jedina šansa za bijeg iz ove škole. Brzo, nemam puno vremena, vaš muž i vaša kćer bježe iz škole koristeći tunele. Brzo, nemam puno vremena, mačak Edward ne lovi. Kakav tunel? Kakav mačak? Magični tunel, jedina šansa za bijeg iz ove škole kad sve zaštitne čarolije djeluju. Mačak Edward, ravnateljičin mačak, pretvori se tigra i sada me lovi. Brzo moramo biti brzi jer tamo će nas pokušati zaustaviti. Idemo. Brzo moramo biti brzi jer tamo ih još jedno možemo zaustaviti. Tata, ja neću, ja se užasno boj. Kako si ti to vještica ako se toliko užasno bojiš? Ja nisam vještica! I ne želim biti, ja samo želim biti normalna djevojčica. Kada postaneš normalna djevojčica, prvo moraš pobjeći iz ove škole. Idemo sad. A dobro, a gdje se točno nalaze u tunelu? Nemamo pojma. Pa zašto ne pogledate u čarobnu kuglu? Čarobna kugla? To je zastarjela tehnologija. Mi to više ne koristimo. Dobro, a što sad koristite? Pa obično koristimo čarobnu sluz, plavo ljubičasti puževa, ali... Ali... Ponestale su nam sve zalihe. Pođe za mnom, imam ja na tavanu jednu staru kuglu. Moramo prijaviti još jednu stvar. Oteli su moga mačka Edwarda, sigurno će nas ucjenjivati s njim. Pa to mi vjerujemo, Sofija je alergična na mačke. Živi kao mačak, a ja ga hranim. Tišina! Šteta, šteta. Vještice i čarobnjaci možda mogu biti ovakvi ili onakvi. Ne moraju se svima svidjeti. Neki svi koji imaju potencijala da postanu vještica, ne moraju postati vještica. Ali vještice! Ne lažu!
je natjerati nekoga ko ne želi postati vještica da postane vještica. Vas dvije ste izbačene na godinu dana. Ići ćete u normalnu školu kako bi naučili cijeniti to što ste vještice. Profesor Čarobnjak i Bartolomej, nazvi na nastavu, ali prije toga se spričate jedan drugome. Ugledni profesori kao vi se ne bore tako jedan protiv drugoga. Oprosti, sam sam htio pomoći Sofi njezinom tati. Ne, oprosti ti, Beri, ja sam samo htio pomoći nebrate. Tišina! Sofija, tebi želim svu sreću. Jako mi je drago što su uspjela izboriti za sebe. Ana Marija. A znam. Deveće čarobnice poput tebi treba znati bolje. A znam, profesor, jade. Cure. Nije u redu ne pomoći nastavnici koja je zaključena u kabinetu. Pa znamo. Nećemo više. Obećajemo. Ravnateljice Marija. Znam, prosite, pojedin ću ostavku već sutra. Da vam nije palo na pamet, nego želim da mi kupite onu bolju hranu. Već mi dosta ove jeftine i malo češće mijenjate pijesak. U redu? Naravno, kako god vi kažete. Hvala svima. Pozdrav. Žele mate pretvoriti u žabu. Kako ti se to čini? Čini mi se kao super ideja. Ja bi se samo htio zahvaliti ovoj djeci na godinu dana što smo proveli skupa i samo bih htio reći da izaću ovdje na scenu pred ovoliku publiku nakon što su proveli godinu dana u svom prostoru u sigurnoj zoni i stat pred ove reflektore, za to je potrebna velika hrabrost i zamolio bih vas još jedan veliki...